Prima namještaj za sve kupce ponovno je otvoren u Slavonskom Brodu. Konačno, nakon 6 mjeseci što smo bili zatvoreni, dok je bila ta faza preseljenja, mi smo se preselili sada u centar Supernove, na najveću sada kvaraturu do sada izloženih prostora u Slavonskom Brodu, gdje Prima može pokazati sve svoje novitete. I to na ukupno 1800 četvornih metara. Prima je na tržištu prisutna već 25 godina, u Slavonskom Brodu već 15. Nova slavonsko-brodska poslovnica u Osječkoj 284, ukupno je 59. maloprodajni salon u Hrvatskoj. Tome treba dodati i 8 salona u Makedoniji, 8 tvornica te ukupno 2000 zaposlenih. Želim još napomenuti da smo pojačali tim u Slavonskom Brodu sa novim djelatnicima, mlađim kadrovima. Još nam u cilju još zaposliti djelatnika sada za ovo vrijeme i korona i to sve. Mi smo nastojali da zadržimo sve djelatnike i da ne smanjimo broj djelatnika kompletno Hrvatskoj, tako isto i u Brodu. Sad nam je cilj da ponudimo najbolje što možemo, znači i uslugu i artikle, novitete. A cilj je ostvaren, sudeći prema reakcijama prvih kupaca. Oduševljeni su dizajnom, ponudom, novim asortimanom i cijenama. Ima puno ovih novih stvari, baš je zgodno, jako je lijepo. Prvi dojam je prelijepo, novo, miriše na novo, trgovci ljubazni, sve za 5, nema se šta reći. Kako vam se sviđa dizajn namještaja? Nešto novije, modernije nego što smo inače navikli viđati u ostalim trgovinama. Ovakve vrste robe. Prelijepo. Sviđa mi se. Da, sviđa nam se. Super je, cijene su odlične. Sad ćemo vidjeti šta ćemo izabrati. Na prvi pogled super. Što vam se inače sviđa ako kod namještaja što traži? Klizni ormari tražim. Iz Požege sam. Došli ste baš zbog salona u Slavonskom? Da. Prekrasan, bez riječi sam, oduševilo me. Baš sam oduševljena. Nove linije, novi dizajn i kako vam se to sviđa? Sviđa i jako mi se sviđa što ste uveli sad dekorativne elemente da se može i slikica kupiti i ogledalce i svašta nešto. U našem salonu Slavonski Brod možete pronaći Coco Maison. To je inače nizozemski brend dekoracija za dom. Radi se zbilja o vrhunskim dekoracijama, od rasvjete, tepiha, ukrasnih jastučića, malih dekoracija s kojim u potpunosti možemo opremiti cijeli dom. Coco Maison je dostupan ekskluzivno u Prima salonima i na našem web shopu, a prvi puta je od otvorenja ovoga salona predstavljen i u Slavonskom Brodu i u ovoj regiji. Vrhunski dekorativni asortiman savršeno se spaja s vrhunskim Prima namještajem. Naš program Liberta, kao i ostali naši programi za opremanje interijera, mogu se usklađivati prema željama i potrebama naših kupaca. Onoliko koliko imate prostora u stanu, mi ćemo se prilagoditi tome i možete izabrati i boje i materijale koje želite u opremanju vašeg interijera. U našem salonu možete pronaći kuhinje naše vlastite proizvodnje. Tu su vrhunske kuhinje po mjeri, modularne kuhinje ili blok kuhinje. Sve radimo prema potrebama i željama naših kupaca i možete nam se obratiti s povjerenjem jer naši stručni prodajni savjetnici prema vašim željama rade nacrt i besplatno projektiranje kuhinje. Mi ovdje imamo veliki izbor spavačih soba napravljenih od najkvalitetnijih materijala. To su sobe modernog izgleda, moderni dizajn i klasični dizajn, pa kupac može izabrati šta mu odgovara. Mogu iskoristiti priliku i predstaviti novu tvornicu madraca, suvremenu tvornicu sa najkvalitetnijim strojima i gdje koristimo i najkvalitetnije materijale. To su džepičaste jezgre, HR pjene, lateks, memory pjene koje ugrađujemo u naše najkvalitetnije modele. Imamo veliki izbor madraca sa različitim jezgrama, sa jezgrama od pjene, sa jezgrama od memory pjena, pa kupac može naći za sebe što mu odgovara. Od tvrđeg tipa madraca, jeftinijeg tipa madraca po mjeri, znači ispunjavamo sve želje. A cjelokupnu ponudu svega što Prima nudi možete razgledati u najnovijim katalozima. On će biti distribuiran po cijeloj Hrvatskoj.
No šteta bi bila propustiti prigodu razgledati primjene proizvode i rješenja uživo, a za kupce idućih dana i tjedana slijedi još niz dodatnih razloga zašto posjetiti novo otvoreni salon u Slavonskom Brodu. Sve naše gledatelje pozivamo da nas posjete sve do 25. kolovoza kada imamo našu akciju Obiteljski tjedan. Pripremili smo brojne uštede, tu je 40% uštede na programe dnevnih boravaka i na tapecirane garniture i 40% uštede na modularne kuhinje i blok kuhinje. U subotu pripremamo brojna iznenađenja, tu su slatki i slani zalogaji i pokloni iznenađenja za naše kupce. Iduće srijede obilježavamo primamljivu srijedu u svim našim salonima i web shopu i također u našem salonu Slavonski Brod. Pozivamo sve gledatelje da nas posjete 26. kolovoza jer smo im pripremili 40% uštede na programe spavačih i dječjih soba. I za kraj pozivam sve gledatelje SBTV-a da dođe nas i posjete na novoj lokaciji u Super Novoj, na novom izloženom prostoru prijema namještaja, da se uvere u proizvode naše nove kvalitete i sve što imamo novo ponuditi.